Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednom izdanju emisije Bez pardona. Broj zaraženih koronavirusom u našoj zemlji i dalje pada. Danas je zabilježeno 216 zaraženih osoba. Hrvatska je započela izdavati digitalne COVID putovnice, izdano je njih 13.000, a vrijedit će u članicama Europske unije s kojima su sklopljeni bilateralni sporazumi. Završnu krunicu jednomjesečnog marijanskog molitvenog maratona za kraj pandemije predvodio je Papa Frane u Vatikanskim vrtovima. Svakog dana u svibnju u 30 svetišta na 5 kontinenata brojni vjernici pridružili su se molitvi za kraj pandemije. Kako bi se izbjegla stigmatizacija zemalja u kojima su se pojavile varijante koronavirusa, Svjetska zdravstvena organizacija odlučila je koristiti slova grčkog alfabeta. Tako je britanska varijanta alfa, južnoafrička beta, brazilska gama, indijska delta i tako, a premijer Andrej Plenković ponovio je danas u Saboru da vlada u cijelosti odbija inicijativu oporbe za opozivom ministra Vilija Beroša. Ministar Beroš pak postavio je u vrlo kratkom obraćanju oporbi pitanje gdje je istina, gdje se sakrila. Ništa nećemo raditi preko koljena, primopredaja vlasti je u petak, izjavio je novoizabrani gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević. Također je kazao kako očekuje civiliziran prijenos vlasti, kao i dobru suradnju s vladom. Poštovani gledatelji, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo. Gospođo Lana. Izvolite. Ja bi vam samo pročitala službeno izvješće agencije FDA o nuspojavama cjepivima, ako je moguće. Slušamo vas. Hvala vam lijepa. FDA. Popis mogućih neželjenih reakcija na cjepivo COVID-19. Guillain-Barré sindrom. Akutni diseminirani encefalomijelitis. Poprečni mijelitis. Encefalitis. Meningoencefalitis. Meningitis. Konvulzije. Moždani udar. Narkolepsija i katapleksija, anafilaksija, akutni infarkt miokarda, miokarditis, autoimuna bolest, smrt, utjecaj na ishod trudnoće i porođaj, ostale akutne demilizirajuće bolesti, neanafilaktičke alergijske reakcije, trombocitopenija, diseminirana intravaskularna koagulacija, venska tromboembolija, artritis, Kawasakijeva bolest, multisistemski upalni sindrom kod djece. Istina je da je ovo službeni popis nuspojava cjepiva koje se očekuje i prate. Istina je da je to objavljeno na službenim stranicama FDA. Eto, toliko od mene. Hvala vam lijepa. Dobro, hvala i vama. Dakle, što se tiče hrvatskog zdravstva, ministra Beroša i tako dalje. Znamo da je oporba već dugo pri stavu da ministar Beroš treba otići sa svog mjesta, no evo, nema većine glasova koja to može izglasati. Danas se Beroš, kako su neki izračunali, obratio oporbi punih 45 sekundi i evo ono što su mediji izvukli kao, recimo, naslov, osnovnu misao njegovog obraćanja je pitanje gdje je istina, gdje se sakrila, što se krije i što je mislio pod tim pitanjem. Evo, možda su neki od vas uspjeli protumačiti. Dobar dan, slušamo. Poštovana gospođa Tafra, evo da izvolite. Puno zdravlja i sreće vama, vašem kolektivu i mojem prijatelju. I eto, vidite kad se snimi na kazetu i onda prodaje ova, koja ja neću, vi ste to prokužili, pokušali ste locirati. Ali gospođa Mešinina, kako kaoština se, ja moram ići podhitno u Vrapče jer će me ovi sa tim znanstvenim spoznajama koji nemaju veze s vezom očeriti. Evo, to ću samo, da mi ja slušam, iako nije moj fan ovaj Đekića, doktor znanstvenika i primorca i tako dalje. Ovo sve drugo bilo bi još 60% da nije takvih mišljenja koji nemaju veze s vezom. Idemo u parlament naš. Ili Bože, napada sa svih strana na ovoga čovjeka koji je spriječio ovo da se ne dešava i koji je, koji dokaziva da je u cijelom svijetu krenuo kako treba. Ali što
Pa jave se svud, ljudi, evo, ova, gos, ma nema koga, nije napad danas, pa gospodina Plenkovića, pa se politika miša tamo, kriv smo mi što je Škoro izgubio, kriv smo mi što je ova kraljica Hrvata, nigdje više nema ova iz regiona što se javlja njegova kraljica Hrvata, pa nemam, ja ne znam što se dešava s ovim narodom, pa to je im Plenković, veli briselski čovjek, a što treba biti iz Prnjavora? Hajde, ne vriđajući ljude u Prnjavori. A što je s ministrom Berošem? Treba li on otići sa svog mjesta? To će, ali izgleda da gospodinovi što je pri ona, on nije više u Saboru, Valda Čačić, naredio ovoj da glasuje, jer vidite kako izgubije poziciju i o to sad će morati tražiti od Plenkovića, ali premijera Plenkovića, da mu dade što ugoda. Eto te vidite kako je to stolica kad se izmakne pod... I sad vrlo lako mora biti da mu se izglasa nepoverenje. A neka, idemo i na izbore, morat ćemo biti puno jači. Eto toliko da ne bi slučajno koga ovaj će za epidemiju izvjetiti u regionu što se dešava, ne bojte si pa on to broda. Dobro, hvala vam. Pozdravljam vas. Dakle, premijer Plenković danas je odbacio sve oporbene prozivke i primjedbe na račun hrvatskog zdravstvenog sustava, ali ministra Beroša čiji opoziv zatražio 41 oporbeni zastupnik. Beroš će ostati, reforma će se provesti, odgovorio je premijer oporbi, odnosno, kako je rekao, grupi raznorodnih oporbenih zastupnika koji su inicijativu podržali od SDP-a do DP-a, odlučno je odbacio prozivke o neuspjehu cijepljenja. Dobar dan, slušamo. Dobar dan i po to pozdravljam te. Izvolite. Pozdravljam ja, moja dva Sokola i Sokolic iz Metkovića. Jučer nisam čestita, a čestita je što je župan pobjedio Dobroslavić i u Metkoviću i u Dubrovniku. A sve su to HDZ-ovci, jer kad ti ne možeš pobjediti u svome selu, ona znači najbolje nema. Evo, oni su ljudi pobjedili. Ali ovi Bože Petrov, on, lani se, Grmoje takmičije, pa je riknije, pa sad ti ovi je riknije. Kako ćeš ti, kad si Boga privarije, kamo ne, ko će za tebe glasat, čovječ. Evo, čitavi se dan, kako vidim, obašao sam kraja, vidim, svadi, čitavi se dan, televizija vrti, ovoga našega doktora, velikoga čovjeka, poštenoga, kako reći. Ali uvatio se ga Peđa Grbin i ovi šejk što je došla, Krasputić, kako se rekli tu. Nemojte te poprat na ta imena. Pa, slučaj, tako ga zovu, ne znači, ja sad kako mene se zovu na nadimiko i ono, ja to primučim. Ali, jel Peđa ime, Grbin, je. Dobro, da. E, pa ga se čitao jutro napada ga, jel govori, hvala šta je šta, samo kaže da mu se zahvali čovječe, šta si napravio za zdravstvo i šta si pomoga, i dan danas jadnik zvoji se, iđe davate cjepiva i te stvari, a on ga nako, brati, pljuje, šta ja znam kako bi rekao, pa kako je nije sram, stvarno, ljudi moji, bilo je sram. Još mu se iđe hvali da je on pobjedio, di je pobjedio? Pa nije nigde, sve po istri, sve su bodili, kako bi ti rekao, sve, a di je on pobjedio? Jadna majko, na koga, kažu, da, ba ne mereš ti od njih napravi ništa ljude, ne mereš ti, jer to su ljudi, to je trebalo davno od njih, davno je to trebalo riješiti, ali nije se mogli riješiti. Oni su ti HDZ sad potaracat, tako su pjevale ove usprku da će oni potaracat. Evo, kaže novi zagrebački gradonačelnik da on očekuje dobru suradnju s vladom. Ma mora on, ako i ti zere pametan, a nije on glup opet, a on je njih privat na privaru, sve privarije, misli on, šta će ovo napraviti? O, neće kupiti jedno kolo, ono što je ova uspinjača, to zapamti što ti je Ivan reka iz Solina, jer on neće, jer on nema, misli, ne čovjek,
on mora voziti bicikl, ali bicikle voziti i bravi se grador i te stvari. Dobro, to moja draga, hvala vam. Dobro, vidjet ćemo kako će oni surađivati, kako će to ići. Daj, ali ja, pozdravljam vas. Dobro. Crvena armija. Za razliku od vas koji niste učinili ništa, kaže premijer, do danas smo, zahvaljujući vladi, ukupno utrošili 1,75 milijuna cjepiva. Broj procijepljenih jednom dozom tijekom dana trebao bi dosegnuti 1,3 milijuna, a dvije više od pola milijuna ljudi. Naručili smo više od 8,5 milijuna doza cjepiva. Kaže, to se događa zato što smo, kad je nastupila globalna kriza sa AstraZenecom, osigurali druga cjepiva. Naručili smo, kaže, sasvim dovoljno, procijepit ćemo sve koji se žele cijepiti i pozivam sve koji to žele da učinu to radi njihovog i zdravlja svih građana. Dobar dan, slušamo. A moj pozdrav. Izvolite. Evo, kako kažete, cjepiva ima dosta, samo treba biti ljudi da se cijepe. Evo, to cjepivo ima nus pojava, normalno, svi lijekovi imaju nus pojava i to je normalno. Svaki organizam nije isti, neko ima 80 kila, neko 100, neko 120 i onda to cjepivo normalno da djeluje na nekoga loše, na nekoga bolje, ajde, prođe, čovjek to dobije jednu količinu virusa i organizam stvori antitijela i to je to. Evo, danas mi je težak dan, rekao sam da se neću više javljati. Moj prijatelj Krunoslav Kovač preminio u Splitu bolnicu u podne, evo, sućut obitelji, Veri Katici, Mihajelu i on dosta boboga za hrvatsku državu, skuplja je pomoći u Njemačkoj i tako. I zapadljuje se. Dobro, ajmo u nastavku emisije koristiti eter za teme koje su nam danas na rasporedu, uz svo dužno poštovanje i evo sućut i obitelji koja je izgubila svog člana. Nemojmo ići dalje u tom smjeru, sve znate, znate kakva nam je forma emisije, pa ćemo nastaviti evo, u skladu s našim temama. Dobar dan, slušamo. Izvolite. Ja ću, spomenuli smo gospodina Tomaševića, on je u Zagrebu dobija 300.000 glasova, a gospodin Škoro iznenađujuće je dobija, ja sam mislio, neće dobiti 20, jer za njega nema ko glase, zato što je on potpuno, njega su mediji zaremarali, napadali i tako dalje, tako dalje, ali dobija 100.000 i on može biti zadovoljan. Očekujem da gospodin Tomašević, kad se to dobija i kad se tako da se drži, očekujem, neki dan je došao na bicikli i rekao da će svaki dan dolaziti sa biciklom i hoda po Zagrebu, da će sve službene automobile, skoro sve, dati na licitaciji i prodati. Znači, očekujem da ide sa biciklom i to će biti ok. I neka. I ja očekujem da se ipak malo, ne bi ti ja sa ulaz neke stvari, ali ipak bi treba malo, možda ponekad neću ulaz, aj neću sa god o oblačenju, ali dobro, nema. Što se tiče ovdje vice našega, ne našega, nego vice Mihanovića, on je samo se zamijenili, on i Škorić, sve ostalo isto. I normalno da to ne može u Splitu proći. Kako će proći? Znači, svi su ljudi ostali isti osim njega. Oni i gospodin Škori se zamijenili, Vica je najviše izgubija glasove tamo sa onom dicom. Znate, a komu vodi sve te stvari, pa ja i očekujem, ja sam bio na rivi kad dolazio Plenković je bio sve skupa povori u Splitu. Nije došao za Svetog Duju uopće, niko od ministara nije došao na Svetog Duju. Došao je Milanović, doveo ga je gospodin Opara, ja sam ne znam koji vlada u to vrijeme koji vlada sa Splitom. Milanović je napao HDZ, napao Vizu, napao sve u Splitu. Mislim, a Opara je gradonačelnik. I to je njemu, ja sam mu poručio da makne ove ljude koji već 25-30 širu se, u njima 20 kila, idu ispri Plenkovića 5 metara i oni kao ono glumetaju nešto, ovi jedan uvijek non stop drži mobitel i ovdje porivi sam, u dva sata u četvrtak. Tomašević i njegovi dogradonačelnici i tako dalje, cijela ova nova garnitura, imati dobru suradnju s vladom? Pa gledajte, što se tiče, ja mislim da će imati. Tomašević ono sve što je govorio, a vidim da je sad sve govorio obratno. Najprije rekao da će imati sastanak
sa svim pročelnicima i rekao da neće nikoga tirati, neće tražiti od njih, a očekuje da će oni sami podniti ostavku, znate. I to je već sada sad malo drukčije, znate. I ja se mislim da će on tako i raditi, jer vidi da ne može sve mijenjati. Ne može on, nije on sve znalac. Ipak ti ljudi rade tu dosta dugo. Tako i u gradu Splitu isto tako. I to. Ali govorim što se tiče HDZ-a u Splitu. Ništa nije se promijenilo. Ja kad vidim, neću govoriti pojedince. Oni vode tamo, nema pojma niko. Dovedu dicu i viću HDZ, pa tu su izgubili izbore. Znate. Onda i niko nije odgovara. A što se tiče gospodina Pauka, to ću vam reći isto tako, da nije bilo gospodina Čovića, nikad Pauk ne bi izgubio izbore u Šibenskom Pinsku. On je zaposlio onu iz KNS-a. Hvala vam, pozdravljam vas. Evo, iako nisam u uvodu navela lokalne izbore kao temu, mislim da možemo još, evo, ako želite i do kraja tjedna, sumirati te rezultate, slušati vaše razmišljanje, jer zaista nije bilo dovoljno vremena odmah u ponedjeljak, evo, da svi stignu u eter koji su imali potrebu komentirati, dakle, rezultate lokalnih izbora, pa ćemo to ostaviti kao temu do kraja tjedna. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Ja bi u ovom licemjerju u vezi COVID putovnica. Nema ništa licemjernije nego kad između ostalih, recimo, i premijer kaže kao običaj ili ima dovoljno doza cjepiva za sve koji se žele cijepiti. Mislim, nema ništa licemjernije nego tako nešto izjaviti, a onda reketariti ljude COVID putovnicama. Dakle, u prijevodu nismo vam mi rekli da je to obavezno, ali ajme vama ako ne primite cjepivo. Dakle, pomenit će ove putovnice, jasno, na njih će nasjet oni ljudi koji ne mogu odoliti slatkom životu ponajprije, jer ipak će na neki način neće moći oni uvjetovati ljudima da ne mogu ući u bolnice ili ne znam šta, do te mjere neće ići, ali ovako ovo je malo zabavnije sadržaje, tu će raja popustiti i tu će dobiti veliki dio ovih žigosani, što bi se reklo. Ali ono što je najtragičnije, to je što niko od novinara neće da pita šta ta kriminogena farmaceutska kuća koja se uvalila u taj istraživački odjel Plive, šta će ona to raditi u Hrvatskoj? Hoće li to naše službe državne sigurnosti provjeravati šta se tu radi? Jer kad sam pročitala da će oni proizvesti naravno jedan dio sirovine, neka DNK, o čemu li već premijer govori, to će biti tu u Hrvatskoj, oni će za 3 godine proizvesti 1.800.000.000 doza cjepiva. Za šta? Za AIDS možda? Hoće li biti AIDS putovnice? Hoće li biti, ne znam, neke zika putovnice? Neće, zato što virus i sve ovo što se proizvelo, što se uveglo, a zove se COVID, služi da bi se ljudi kontrolirali. To je sve jasnije, vidim, postalo je jasno, što mi je vrlo drago, bolje ikad nego nikad, i zastupnici Raspudić, mislila sam da će ona puno prije neke stvari, ali dobro, svaki ima svoj način i svoju neku proceduru. Ona je danas, to sam čula, uputila ministru Berošu pravo pitanje. Otkud zdravstvene legitimacije na neki način se daju ministru unutarnjih poslova? Mislim, to ispada da je to neko sigurnosno pitanje. Ako je sigurnosno pitanje, zašto ne provjeravamo ove koji imaju sifilis, ove koji imaju AIDS, da ne zaraze pola obale dole? Mislim, ja nemam ništa protiv tih ljudi, ne bi nikad radila nikakve putovnice za bolesne ljude, nego stavljala njima na savjesti, a onima koji stupaju u kontakt da se liječe. Prema tome nikad ne bi ljudima bolest tretirala na taj zločinački način. I ovo što se sad događa s ovim COVID putovnicama, pogotovo kad znamo da JP Morgan to sve proizvodi, ljudi moji, ako mi ne znamo da smo u koloniji, odnosno Hrvatska DOO, Hrvatska s ograničenom odgovornošću, ali Hrvatska koja mora izvršavati sve što joj se naredi, i to prva po najgorem, a po onom najboljem zadnja. Meni je ovo strašno za čuti danas, i ako ljudi nasjednu na ovo, da pristaju na sve, da bi imali nekakav dokument za ništa, jer to nije dokument za spas od bolesti. Ja bi prva ga uzela. Dokument za spas od bolesti. To nema veze s tim. Hvala vam. Zloupotreba bolesti radi... Hvala vam, pozdravljam vas. S druge strane, evo, između ostalog, što danas govori premijer?
podsjetio je kako smo u proteklih 16 mjeseci suočeni s najvećom globalnom krizom u posljednjih 100 godina, ovo je izazvano COVID-om, te konstatirao kako smo u tom vremenu imali dvije skupine aktera, kako kaže, saborsku većinu i vladu koja se borila za građane, za zdravstvenu sigurnost, za očuvanje radnih mjesta, te drugu grupu u kojoj može ubrojiti potpisnike inicijative koja se najprije nekoliko mjeseci bavila ustavnim osnovama rada stožera. Onda su neki povezani s njom govorili da je COVID karijes ili gripa, da spontane inicijative slika iz bolnica kojima se propitivalo imamo li dovoljno zaštitne opreme i tako dalje. Bio premijer to tako vidi, kaže, ta ogromna razlika između nas i vas vidi se i danas, vidi je i narod na lokalnim izborima. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Ja što sam zadnji put rekao za gospodina Beroša, to ću i danas. Meni nije jasno kako jedan čovjek koji je neurokirurg, kako sebi dozvoli ovakvu blamažu u Saboru, od onih koji ga napadaju, a Boga mi od onih koji ga brane. Recimo, ja sebi ne bi nikad u životu dozvolio da me brani jedan Josip Đakić. Taj čovjek s jednom svojom operacijom koju radi, najsloženija operacija što postoje, je više napravio nego pola sabornika koji u životu ništa nisu radili. Znači, samo s jednom svojom operacijom je puno toga napravio. I taj čovjek danas tamo trpi udarce od nekih ljudi i što sam malo prije rekao i ovi što ga brane. Zanimljivo mi je ova Plenkovićeve, ove nekakve hvalospjevi da su oni čak pobjednici izbora. Mislim, znate, vi kad računate koliko je neko dobio gradova, onda vi, grad vam je i Zagreb koji ima 800.000 stanovnika i grad vam je i otok. A otok ima stanovnika manje nego jedna zgrada u mom kvartu gdje ja živim u Zagrebu. Ili Imotski, recimo, ne? Razumijete? Imotski ima koliko? 3-4 tisuća stanovnika. I to je grad. I otok je grad. Ima puno takvih gradova. I sad i ovo je grad i ono je grad. A županije? Županije su dobili, naravno. Zašto? Pa zato što je većina županija skrojena tako da oni dobiju izbore, ne? Da oni dobiju izbore. U Splitu isto, mislim. Ja ne znam, ja da živim u Splitu, ja recimo u Zagrebu, ajde, za Škoru, iako nisam ni s njim zadovoljan, sam glasovao. Ali u Splitu da živim, ja ne bi izašao na izbore. Zbog čega? Onaj Mihanović, ona je živa sprdnja od čovjeka. Ono je smiješan čovjek. A meni nisu jasni Splićani. Kako neko može glasovati za Ivoševića, za tog čovjeka? Ja ne živim u Splitu, ali pošto volim taj grad i od dole sam porijeklom, pa pratim stvari što se događaju. I gledao sam njegove aktivnosti, njegove provokacije, pogotovo ona sa Svetim Dujom. Znate svi o čemu je riječ, nepristojno je pa nije za eter. Ali nakon toga, nakon one njegove nagrade zlatni, jel što, nakon toga da ljudi idu njemu dati glas, pa to je čisti provokator. Tako da je po meni puno gore ovo što je napravio sa Svetim Dujom nego što ga Plenković optužuje za nekakav antisemitizam iz 2017. Zanimljiv je Plenković kako mu to smeta, što je naravno nedopustivo, ali recimo ne smeta mu kandidat od njegovog partnera SDSS-a za gradonačelnika ili šta li je već to načelnika Gračaca koji sa veliko, čovjek je veliko Srbin, čovjek je četnik, to je na njegovom Facebooku slavi Republiku Srpsku Krajinu, to recimo nikom nije smetalo. Mene užasno to licemerje smeta, pogotovo kod Plenkovića. To je baš ono jadno. I mislim da im dolazi, neću reći kraj, ali jako su puno pali, mašta on tvrdio da su oni pobjedili. Hvala vam. Hvala Bog. Da. Evo ovako to računa premijer. Ponovio je kako je HDZ unatoč svim krizama s kojima se država suočila dobio podršku 75% županija, 45% gradova i općina i ostvario bolji rezultat nego prije 4 godine, a između ostalog pohvalio se i uspjesima u očuvanju radnih mjesta. Dobar dan, slušamo. Dobar dan, poštovani. Izvolite, slušamo vas. A ne znam koju ću prvo temu, ajde koronu ću, jer sam danas u Saboru slušao Kata Pejinović je rekla po broju umrlih smo 15. na svijetu. Danas u Saboru, ja čuo. U svijetu ima oko 220 država. Eto, mi smo 15.
le smo, loši smo od Kosova po broju umrlih na broj stanovnika, loši smo od Albanije, loši smo od Srbije, Kata rekla. Danas je u Hrvatskoj 8 umrlo, u Srbiji 7, ali eto, broj stanovnika je kod nas manji. Tako da smatram da je loše, sve što je loše, tu je Hrvatska sigurno na vrhu, ali sigurno. A ono što je dobro, e tu je sigurno zadnja, sigurno. Mislim da trebalo bi mijenjati to uprava, jer da ne bude politička. A zašto je politička? A nema Ivana Đikća, njemačkog stručnjaka iz Frankfurta. Već sve HDZ, ako nisi HDZ, nema tebe na televiziji. Bi li po vama ministar Beroš trebao otići? Bi, trebao bi. Moramo dobiti upute od hrvatskog stručnjaka Ivana Đikća da čujemo koji je to, a ne u HDZ ili u politiku, pa će onda on znade. Zna Markotićka, ona zna da je, ona je rekla 5-7 godina je potrebno za istraživanje cjepiva, pa ću ja nakon 5-7 godina kad ona istraži nju nazvat, pa reći jesi li istražila šta je imao kako prije, ne može. A ne može njoj politika reći, može, hajde nek idu cijepiti, pa ćemo... Ajmo pa ćemo na Hrvatima vrš pokuse, pa dobro, preživio, nije preživio, umro, pa ajde. Onda, recimo u Hrvatskoj je više od 8000 umrli. Onda vama se ne žuri sa ovom digitalnom COVID potvrdom? Ja moram hrvatsku stručnjakinju Markotiću saslušati, 5-7 godina je potrebno istraživanje, ne možemo je poništiti. Onda šta sam ja sad htio reći, eto sad nadodajte 3 minute jer eto znate, dobro, ajde, to je korona, loša katastrofa. Što se tiče politike, u Zagrebu dobili su Plenkovićevi i Milanovićevi. Onda će dobro surađivati, kaže Tomašević, da očekuje. A pozdravljam Tomaševića zato što je uzeo dječji bicikl i korišće, rekao je biciklo, i pozdravljam ga. I obavezno zahtijevam da i Milanović biciklom po Zagrebu i Plenković i tu. Ne možete auta, nemojte auta i ne volim, to je ružno vid. Jučer je u Caritas došla hrana, joj kako jedno preko drugo. Dobro, ajde, otišli ste sad na drugu temu. Eto. Važniju, ali nije nam danas na rasporedu. Što mislite, možete li evo zamisliti te slike da nam i premijer i predsjednik, a onda bi bilo zaočekivati da ministri prate taj primjer, pa evo da stižu biciklima na posao. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. A ovih 30 godina demokrature u Hrvatskoj prošlo je dosta raznih stranaka i zulumčara. A šta je se dogodilo? Nama sve gore i gore od te silne, puste demokrature. Vladavine rulje. Što znači rulja? I šta ta rulja je nama nakazila? Uništila, opljačkala, odmila, razdužila, predala gušterima, sve što smo imali. A evo sad vidimo, nije im ni to dosta, rade nam o glavi sa ovim tobožnim cjepivom. To nema nikakve veze sa cjepivom, naravno. Nema nikakve veze sa zdravstvom, ničim, osim da nas sve pogubi. To im je cilj. Nije do duše samo Hrvatska tu u pitanju, nego cijeli svijet je napadno. A ova kvazi demokracija, šta je se promijenilo? Evo, mijenjali su se ti vlastodršci u Hrvatskoj. Ništa se nije promijenilo, niti jednim izborom. Novci su i dalje išli gušterima, naša prava su smanjivanja, sve naše vrijednosti što smo imali su uništene, sve naše resursi, sve to predano gušterima, Goldmanu, su JP Morganu, Billu Gatesu ili nazovite ga vi kako god hoćete. Svi naši vlastodržci, zastupnici, sudci, predsjednici, premijeri, gradonačelnici, zva se on Pero i Janko, Jovan ili Srbin. Ovi Srbi što kao tobor su veliki Srbi, ma kakvi nisu veliki gušteri, oni rade za guštere, ne za Srbe i ne za srpski narod u Hrvatskoj, nego za guštere,
kao i srpski vlastodršci što rade za guštare protiv srbijanskog naroda tamo. Ista je priča. Radi se za guštare, novac teče u londonski city ili Wall Street ili kako god, ali svakako iz naših džepova. I to im naravno nije dovoljno. Sad će nas stiskati kao sa COVID putovnicom. Ali evo ja ću kao i ovaj gospodin iz Slavonskog Broda. Sad čekat ćemo gospođu Markotić da nakon 7 godina donese sud da li su cjepiva ispravna. Ako ne proizvode encefalopolivitis ili ne znam koji drugi meningitis, čuli smo od prve regovornice da ima najmanje 100 smrtonosnih ishoda od tog takozvanog kemijskog, nije cjepiva nego otrova, koji nas bombardiraju i šilje i dječe, to bi stati. Ovo neće stati sad u 6. mjesec, da, ne, u 9. mjesec dolazi 4. 7. 77. stupac, svaki put po 2-3 cjepiva, svako 3 mjeseca, dok nas bude, kad nas ne bude onda više cjepivo, neće trebati da ni putovnice, ali i izbori. Da, da što, onda crne prognoze. Ali nisu crne prognoze, to su realne prognoze. Pa hoćemo li imati mira ovo ljeto bar? Ovo ljeto, vjerojatno ovo ćemo, osim ovih naših koji će nas terorizirati oko ovih putovnica i ovoga. Dobro, hvala vam, pozdravljam. Hvala vam. Evo, moramo se malo našaliti. Zaista neki od vas imaju jako pesimistične, jako crne prognoze. Istina, vi to na svoj način i argumentirate, ali radi psihičkog zdravlja naših gledatelja, pa ako hoćete i moga ovdje, moramo se s vremena na vrijeme malo našaliti. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Kažete radi psihičkog zdravlja. Da. Ja dijelim njegovo mišljenje, čovjeka prije svaka čast. Kako je nama, koji smo svjesni ovoga daleko prije prodane priče o koronavirusu. Mi smo ovo očekivali. Nažalost, zvučimo prepotentno, ali ja sam ovo očekiva. Ovo je bilo sve zapisano, predviđeno i čak nam je ponuđeno preko njihovih medijama, u prezentacijama, preko raznih manifestacija, preko otvaranja olimpijskih igara. Sve je napisano redovima, preko subliminalnih poruka u holivudskim filmovima. Sad zvučim kao teoretičar zavjere. Neću dalje o tome, ali vratit ću se na početak. Prva gospođa je čitala, znači, službeni dokumenat FDA. I sad vidite kako funkcionira HDZ. Znači, ide se objedima da je gospođa pustila snimku. Ne, nego je čisto stavila na telefon na zvučnik kako bi mogla pročitati službeno FDA izvješće. Znači, čita službeno FDA izvješće koje sam, by the way, ja pročitao. I ja pitam čovjeka, mislim, jeste li pročitali vi to? Znate uopće što znači FDA, što je to znači taj pojam? Pa dajte, molim vas, argumentirajte. Nemojte samo objedima napadat i lažnim insinuacijama, nego pročitajte. Nadalje, ovih dana kruži jedan fantastičan YouTube uradak, traje oko nekih 14-18 minuta, tako našto prilike. Zajednički nastup nezavisnih redom profesora, doktora, stručnjaka na svim područjima. Pročitaću ova imena. Slavko Kulić, ekonomija. Srećko Sladoljev, Krešimir Pavelić, Danijel Grgičin, Lidija Gajski, Valerije Verček, Josipa Juričev sudac, Stipe Kutleša, Ružica Razum, Nada Jurinčić i Mate Knezović. Redom vrsni, eminentni ljudi u svim svojim segmentima kojima djeluju. Ti ljudi su bili zastupljeni našim medijima u nekim vremenima. Šta se desilo? Sa govorom istine na javnim, našim velikim javnim medijima, redom polako nestaju sa javne scene. Slavko Kulić konkretno govori o globalnoj utjecaju globalne ekonomije na Hrvatsku, kako padamo po strani utjecaj, redom je nestao iz emisija. Gospodin Srećko Sladoljev, koji je sebe dokazao po pitanju svinjske gripe i dobio svjetska priznanja, nestao je iz naših medija. Gospođa Lidija Gajski, svi redom, Nada Jurinčić, svi koji se nabrajaju, svi su redom nestali iz javnih prostora. O čemu se radi? Radi se o tome da dok čitate s blesimetra naručene informacije, možete javne medije. Ako govorite glas razuma, glas istine, nema, nestajete. Je li to demokracija? Je li to demokracija? Jesu li ove, uvidjeli ste u reklamnoj kampanji, na argumente se odgovara aferama u kojima su ljudi priznali svoju grešku i recimo ispričali se. I uopće se ne gleda kontekst u kojem je neko nešto izjavio. Strašno nešto, mislim. Svedeni smo stvari na interesno programiranje informacije
na laži, na sunovrat, totalni sunovrat istine i morala. Hvala vam, pozdravljam vas. Bog. Dakle, Hrvatska je počela izdavati digitalne COVID potvrde. Kako smo kazali, na početku emisije izdano ih je 13.000, vrijediće u članicama Europske unije s kojima su sklopljeni bilateralni sporazumi. COVID potvrdu, dakle, mogu dobiti oni koji su cijepljeni jednom ili dvije doze cijepiva, koji su preboljeli koronavirus ili oni koji imaju negativan test. Potvrda može biti u papirnatom ili digitalnom obliku. Osim što će olakšati kretanje građana, ova potvrda moći će poslužiti i u druge svrhe u skladu sa odlukama stožera. Dobar dan, slušamo. Dobar dan vama, Ila. Izvolite. Pa evo, i na ovoj televiziji rijetki su ljudi koji se čuju i koji govore osviješteno. To znači da nas je toliko neosviješteno i zbog tog sam uvijek žalost. Dakle, uvijek razmišljam kada se radi o nama, o našoj djeci, o našem životu. Uvijek gledam ljude koji obavljaju svoj posao humano, dakle, znanstveno na prvome mjestu, koji nisu plaćenici, potplaćeni. I te ljude uvažavam. Sve ono što je potplaćeno, preplaćeno, ja ne prihvaćam. Ja sam u samom početku govorila da je ova korona umjetno proizvedena. I kad je volja, kad ih je volja šiknu po nama, kad ono malo dođe vrijeme da se zaustavi. Ali da je narod osviješten i da kaže, neću se cijepiti, neću pristati na to. Onda bi ovo ne bi prošlo. Ovo sve ne bi prošlo. Gledaju sad i ove izbore kako su. Sve je se dogodilo što nije se trebalo dogoditi. Ponovo kažem, krivi smo mi birači. Što smo dozvolili jednoj stranci koju smo ljubili godinama, ni manje ni više 30 godina, HDZ. A u tom HDZ-u toliko je udbaša, toliko je nemilih ljudi, toliko ima ljudi koji su trebali odgovarati u bivšim sustavima. Ima ih i u SDP-u. Mi smo trebali poraditi na sebi kao nacija. Zar možemo tako biti naivno i vjerovat onima koji su nas godinama upropaštavali, pa su nam zemlju pretvorili u dno dna? Dakle, niti ću vjerovat dalje u ovo njihovo što se tiče ove COVID korone, njihovih cjepiva, niti ću prihvatiti ja osobno po cijenu života. Evo, neću prihvatiti. Zato što se ne osjećam toliko glupo. I kad ja vidim narod ide zdrav da prihvaća cjepiva, bez da razmišlja o sebi, niti ja vjerujem da je Plenković primio cjepivo. Ono, ako ste vi gledali ono, kad su oni tamo sjedili, ono je cirkus izgledao. Ono sve je, samo se ga nije primilo. Dakle, ljudi moji, evo na izborima ko pobjeđuje. Može Bog da da se od tog mladog čovjeka dogodi dobro. Svak ima pravo da postane dobar. Možda bude jedan od boljih, daj Bože. Svako ima pravo postati gospodinom veći nego što je jučer bio. Ali ne znam. Ali što HDZ treba kazniti za sva vremena. Svi su mogli griješiti, oni nisu smili izdat na ovaj način Hrvatsku. Hvala vam. Nima veće nemogućnosti ne čovjeka nego što je to Plenković. Hvala vam, pozdravljam. A vidite, premijer sasvim drugačije tvrdi da pače. Misle da su odlično iznijeli cijelu ovu situaciju koja stotinama, posljednjih stotinu godina, kako se izrazio, nije snašla čovječanstvo. Dobar dan, slušamo. Evo, drago mi je da sam baš sad upala u eter. Izvolite. Kojim pravom neko može govoriti protiv cijepljenja? Cijepljenje je volja svakog čovjeka po naosob. S kojim pravom? S kojim pravom se prozivaju ljudi koji se cijepe? Sad u trenutku kad je 3 milijuna i 750 ljudi umrlo od COVID-a u svijetu. S kojim pravom se mogu odbijati ljudi od cijepljenja? S kojim pravom? Molim vas, lijepo. Nek se svak cijepi ili ne cijepi kako je koga volja.
Procijepljenost je osnovna stvar da izađemo iz krize, jer pazite, nije to samo stvar bolesti, to je stvar zatvorenih dućana, lokala, ljudi ne mogu živjeti, teško im je živjeti, vlada troši nevjerojatne milijune da im pomogne da plate radnik. Mislim, s kojim pravom neko može u ovoj emisiji nazvat čovjeka koji je bio kandidat za gradonačelnika Zagreba, a to je bilo Splita, Mihanovića, sprdnjom o čovjek. Izabrali su Puljka i hvala Bogu, to je volja čovjek. S kojim pravom neko može nazvati onog momka koji je pobjedio voljom naroda i to premoćno crvenom armijom? Pa možeš biti domoljub, ali budi razuman. Po meni je to tako, meni je to grozno. Na primjer u Splitu, ovaj iz Zagreba govori kako HDZ nije pobjedio, jer da je tu ima i mali gradova. Pa i u malim gradovima žive ljudi. Pa i to su ljudi. Nisu ljudi u Zagrebu, ne bi nikad išla živjeti u Zagreb. U Splitu Puljka ne bi nikad izabrala, jer sam vidjela njegovo licemjerje, ali ja nisam iz Splita i ne mogu birati, ja sam birala u svojoj oči. Prema tome, s kojim pravom neko može čovjeka nazvati sprdnjom o čovjek? S kojim pravom? I još nešto, da su ljudi nasjeli ovima koji govore protiv cijepljenja, pa oni bi spaljivali nas kao na lomači, kao u srednjem vijeku, ljudi moji, kad bi izašla neka pametna osoba i našla nešto za dobrobit, onda bi oni spalili, bi rekli da je vještica. A mnoge znanstvenike su spaljivali zbog teorija o astronomiji, pa su oni na lomači vikali, ipak se kreće. I ja vam kažem, ipak se kreće. Malo je Hrvatska prodisala. Malo je prodisala. A ovo što svaki čas smjenjuju nekoga u Saboru, to je, Bože moj, takav, to je oporba. Oni moraju nešto činiti da bi nešto činili, oni ne mogu šta raditi. I strahovito su ljuti što je HDZ pobjedio. I to je tako. Hvala, ali vam. Hvala vam. Hvala vam. Pozdravljam vas. Ja, Bog. Dobro, bilo je ovdje prozivki. Jedan dio toga zaista jest na mjestu i ako to... Taj ružni izraz sprdnja od čovjeka je rečeno, koliko sam ja shvatila, isključivo u tom političkom kontekstu, iako složila bih se da to nije izraz koji je primjeren eteru i da je moglo biti i bez toga. Što se tiče s kojim pravom netko proziva, čita podatke za cijepljenje, odnosno protiv cijepljenja, evo vidjeli ste na koji izvor se gospođa pozvala, pročitala je to što je pročitala, vi ste ostali, koliko vidim, pri svom uvjerenju, gospođa i drugi dio gledateljstva ostat će dalje pri svom uvjerenju, inače mogli ste primijetiti kroz našu emisiju, ma gotovo od prvog dana što se cijepljenja tiče, ovdje su mišljenja poprilično podijeljena, ali isto tako od prvog dana i jedni i drugi u našem eteru su dobrodošli. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Je li ostaće 3 minute? Dobro. Ma ja bi se vratio malo na izbore ove. Dobro. Ja ne mogu dobiti nikako podatak koliko je bila izlaznost na ovom drugom krugu. Kako ne možete dobiti podatak? Netko ako pita, niko ne zna. Koliko je bila izlaznost? A pa zašto bih ja znala? Izborno povjerenstvo. Prva informacija je bila da je bilo negdje 27,5%. Ono u 19 uri, u 7 uri uvečer. Je li to točna informacija? Da, oko 30%. Dobro, 30%. To niti jedna trećina piračnog tijela, je tako? A štampano je 25 tona listića. Znači da je 15 tona listića štampano bez potrebe. A to ti je jedan veliki šleper. Šleper karte. I to je trebalo štampati, jeli? Sva imena i sve ostale podatke. To je jedna stvar. Druga stvar. A trebalo mi razmotriti koliko se radi ovdje o biološkom grešci.
da ljudi neće izađu po ure iz Dangubu izaći na izbore. Šta se to događa u ovoj državi? Nemaju volje izaći na izbore. A evo, ne samo na televiziji jedan, nego i na drugim televizijama kad slušam komentare, pa svi bi skočili kad se tiče države, kad se tiče domoljublja, rodoljublja, patriotstva, svi bi skočili iz vatre u vodu. Kad bi u opasnosti. A šta se to događa? Što se događa u ovom državi, uvažena voditeljice, gospođo Lana, da je u prošlom godini mortalitet bio 14% veći od nataliteta. 14% je nas umrlo više, evo mene, ja sam javio na televiziju, ja sam pametan, je li tako? Dobio sam epitet od voditeljice, ja sam pametan čovjek. Ona me isključila, više vam se zna, pametna čovjeka isključila. I onda ja sam sebe pitan, a šta ovi koji nisu pametni? A šta ovi koji su sa biološkom greškom pa izlazu na izbore? Pa onda kaže, ništa se nije promijenilo. Kako se ništa nije promijenilo kad su svi zadovoljni? Evo, koja stranka nije zadovoljna? Ajde. HDZ je zadovoljan. Najmasovnija stranka, državotvorna stranka, ja mislim da ima HDZ više članova nego sve ostale političke stranke u Hrvatskoj. Ima 220 tijada članova. Dobro. Ali to se ziđa tjepio, uvažena voditeljice. Evo, ja sam nisam, hvala Bogu, tjepio, ni tjepio. I najgore sam prigrbio. Vjerujete li vi da su istekle 3 minute? Još malo i preko toga. Da vam je isteklo vrijeme, ali vi to vjerujete? Da je isteklo vrijeme? Da. A vjerujem. Ajde, onda vas pozdravljam. Obično ajde, se ja čudom sebe. Čudite. Dobro, pozdravljam vas. Vjerovali ili ne, evo imamo još 7-8 minuta do kraja današnjeg izdanja emisije. Možemo odmah slušati dalje. Dobar dan. Vanje. Izvolite. Uzrok svi ovi naši nedaća je Šoldi. U Šoldima je sve. Uzmimo samo Split, uzmimo Sisak, uzmimo gori Riječki zaljev, Pulu, sve su to bili giganti ovi kod nas. I plus turizam, plus radnici, stvarali su profit. Međutim, šta se je desilo? Ulaskom u Evropsku uniju, naši menadžeri, skupa s ovim evropskim rešetarima, ruše našu industrijsku bazu, osobito u Sisku goru. Prodali bešavne cijene Meksiku, pa i uzeli Amerikanci. Da nemamo čelik. A druga stvar, uzmimo sada ovi farmaceutsku industriju. Ta Čović plus Orešković. Onda Imunološki zavod. Pa ovi, Sladojev, to je Nobelovac. On ima u rukavu vakcinu. Skinuli su ga. I mnoge, mnoge druge stvari. Ne možemo mi ići naprijed ako se politizira u obrnutom smjeru, a zaboravlja se ovo što je danas. Zato ja podržavam Domovinski pokret, to je jedna svjetla točka u umu, iako sam 20 godina, 30, HDZ-u i bio osnivač jednog. Da, a vidite kako Zagrepčani drugačije misle. Nije pitanje koje. Zašto su Kinezi uspješni? Imaju inženjere. Zašto je Izrael uspješan? Imaju svoje ove oficire koji su njihovu djecu na fakultetima, na farmaceutskoj industriji. U nas se ne more zaposliti nigdje jedan normalan čovjek koji je školovan. Ne može. Evo, kaže Škoro ovako naki. Pa Škoro je Einstein prema ovim svima. On je dokazani kompozitor, pjevač, da ne goni drugo. Kako ga Zagrepčani, Zagrepčani ga nisu, samo malo, kako ga Zagreb nije prepoznao? Molim? Kako ga Zagreb nije prepoznao? I opet ću vam ja kast istinu. U Zagrebu su glasali oni koji su došli 45. u Zagrebu. I Zagrebčani neće nikad glasati. Ni Splićani pravi, razumite. A zašto? Ne znam. Ali samo znam da u Hrvati nisu vlasnici svoje zemlje. Mi smo blokirani u zemlji, nas se naglasao. Prvi ja više ću voditi propagandu, neće ih glasati dok ne budemo većinski narod. Samo more šempijan niz glasati. Proti sebe glasamo. Televiziju uzmite, uzmite Slobodu, uzmite Riječki Novi list, uzmite televiziju Zagreb,
Bačić, Jako, on je Njurku poznati književnik bio. Njegov je rođak urednik televizije. Molim vas, ko dođe na televiziju uvijek isti. Kad ste vidjeli jednog radnika tamo? Kada? Nikada. Možda jednog tehničara, jednog mozga kao što je bio Jelaska Miličić. Ne, dođu neki polu koji u nama prodaju u suprotne stvari. Druga stvar, Hrvatska Hvala je uvijekana u ratu. I nije naplaćena rata. Hvala vam, pozdravljam, otvorili ste puno toga, ne možemo tako. Ajmo dalje, dobar dan. Slušamo vas. Da. Izvolite. Molim lijepo. Halo. U eteru ste, izvolite. Halo, halo. Halo. Ovako, tijelo sam jedan mali podatak iznijet od... Da. Da. Stišajte to na televizoru, nastavite. Evo, evo. Halo. Izvolite, slušam vas. Jedan mali podatak koji je iznesen nedavno u čast našega HDZ-a. A slušajte sad ovo, pazite dobro. U Dalmaciji od Dubrovnika do Zadra zatvoreno je 63 firme. 63 firme. A ostalo je bez posla 72.470 ljudi. Smrt fašizmu, sloboda narodu. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo reagirali su na netočnu informaciju, pa evo da i mi ovdje kažemo, dakle preneseno u medijima da je COVID potvrdu moguće dobiti u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo tamo, dakle ne idite po COVID potvrdu, moguće je zatražiti isključivo putem e-građana i u uredima Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, dakle HZZO, a ne HZJZ. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Evo, gospođa Lana, zovem iz Splita i moram vam reći da sam tužan, žalostan kad čujem ove naše gledatelje, slušatelje, koji govore protiv cijepljenja. Mislim da nije u redu, ako se ne žele cijepiti, da ljude odvraćaju. Ja sam, mogu vam reći da sam onkološki bolesnik, zdravstveni djelatnik, i da sam se jutro cijepila drugi put sa Pfizerovim cijepivom. Nikakvih reakcijama baš nisam imala. A kad sam primala kemoterapiju i kad sam imala masu problema, trombociti su mi skakali u nebo. 4 puta su mi bili veći rezultati. Prema tome odlučila sam kao zdravstveni djelatnik da mi je puno lakše umrijeti od cijepiva nego na respiratoru. I mislim da sam pravilno postupila. Ali ono što sam u areni doživjela, takav red, takvu kulturu, to moram stvarno iznad svega pohvaliti. I kad Zetko kaže protiv gospodina Beroša, mislim da je to najbolji ministar koji je ikad bija u zdravstvu. Ja znam da je, nema novaca. Nema otkuće biti novaca kad toliko trošimo i za koronu, i za ovu, i za ono. Kako će biti novaca? Nema, nismo mi bogata država. Razumijete? E, u tom je problem. Eto, ja sam se jutro cijepila, druga doza Pfizerova. Nikakvih problema, ni glavobolje, ni na ubod, ni ama baš ništa. I onu kulturu, ono stvarno red od volontera, od onih zdravstvenih djelatnika, stvarno svaka pohvala. A ovi koji se ne žele cijepiti, mislim da ne bi trebali u etar širiti takve glasine da to nije u redu. Jer cijepimo se cijeli život protiv boginja, protiv Varićeva, protiv svačate. To je to. Hvala vam. Pozdravljam vas. Evo, čuli smo još jedno za danas, ujedno i posljednje mišljenje, posljednji komentar. Hvala vam na pozornosti. Sutra će vaš domaćin u eteru biti Robert Škurla. Budite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav.